Pa meni osobno se, ali sutra ćemo iznositi ono i brojke argumente, meni se osobito kritičnim zapravo čini da nema očekivanog zamaha u financijskom smislu koji bi onda omogućio i realni zamah u obnovi, a i to u obnovi privatnih kuća i stanova i na području Zagreba, Zagrebačke županije, kao i na području Sisačko-moslavačke. Ja sam očekivala da će tu zapravo doći do značajnijeg pomaka, do toga nije došlo. Ono što također ovako, samo angro, sad možemo također reći, jest da ono što kronično nedostaje, i to je i svake godine u godinu, jest da nema apsolutno nikakvog pomaka u smislu investicija, smjera investicija ili bilo kakve naznake promjene ekonomskog modela iz ovog krajnje ovisnog o turizmu i onda proračunski ovisnog o PDV-u u neki ekonomski model koji bi stimulirao proizvodnju, koji bi stimulirao proizvodnju onih dobara i usluga koje nam primjerice trebaju za zelenu tranziciju, koji bi stvarali kvalitetna i dobro plaćena radna mjesta. Evo, tog zaokreta ponovno nema, nema ni jedne ključne reforme. Dakle, nemamo ni reformu zdravstva, nemamo ni reformu pravosudnog sustava, ne postoji niti jedan reformski proces koji bi se vidio iz ovog proračuna. Dakle, to je ono doslovno business as usual, uz malo naravno predizbornog tača, i to je to.